Hvala puno na lijepom uvodu. Poštovani liječnici, dame i gospodo, prije svega bih se htjela zahvaliti profesoru Mimici, profesorici Uzun i profesoru Kozumpliku na doista lijepo organiziranom kongresu, stručnom i zanimljivom. Isto tako hvala na prilici da budem danas ovdje i da vam pokažem neke od aktivnosti koje agencija provodi. Ukratko u ovom predavanju, nakon kratkog uvoda, prikazat ću vam prijave sumnji na nuspojave iz naše baze nuspojava, zatim što mi radimo s tim prijavama, vršimo detekciju signala, nakon toga par primjera potvrđenih signala za lijekove skupine i SSRI, također signale koje smo odbacili nakon ocjene. Samo ću vam pokazati našu internetsku aplikaciju za prijavu sumnji na nuspojave i zaključak. Kao što svi dobro znate, nuspojava je svaka štetna i neželjena reakcija na lijek. Ona može biti rezultat samog djelovanja lijeka, može biti idiosinkratska reakcija ili alergijska reakcija. Prema Zakonu o lijekovima ona se mora u pisanom obliku podnijeti Halmedu. Mi smo tu razvili te web aplikacije da vam to olakšamo. Znači, Halmed zaprima prijave sumnje na nuspojave od pacijenata, liječnika, ljekarnika i ostalih zdravstvenih radnika, naših medicinskih sestara. Nakon administrativne obrade svaka prijava se ocjenjuje, znači ocjenjuje se njena ozbiljnost i stupanj uzročno-posljedične povezanosti s lijekom, te sve prijave unosimo u nacionalnu bazu nuspojava, u europsku bazu nuspojava, a dodatno i u svjetsku bazu nuspojava koju vodi Svjetska zdravstvena organizacija. I što radimo sa svim tim prijavama? Rutinski one se analiziraju iz svih tih baza putem postupka detekcije signala. Svake godine Halmed objavljuje izvješća o prijavama nuspojava. Ovo je ukratko iz 2022. Bilježimo konstantni rast u broju prijava, što zapravo je indikator rada na kvaliteti sustava. U 2022. godini zabilježeno je 485 prijava. Ovo vas vjerojatno odmah piknulo u oko. To je znači 2021. godina, COVID godina. Tada smo zaprimili gotovo 10.000 prijava i to su bile prijave na COVID cjepiva. Tako da u našim statistikama u buduće imamo ćemo ovaj piramidicu. Znači, ako gledamo u odnosu na 2020. godinu, u 2022. imamo porast od 11,5%. Ko su bili naši prijavitelji? Znači, liječnici su među najviše prijava nam prijavili. U 2022. godini 64% prijava zaprimili smo od liječnika, 17% od pacijenata, 12% od ljekarnika, nešto manje od medicinskih sestara i 1% od stomatologa. Evo vidite, 2021. godina, ovaj tamno-plavi graf, to su prijave od pacijenata na COVID cjepiva, a i 2020. je bila isto interesantna, jer tu smo zaprimili isto puno prijava od pacijenata za Eutirox. Tad se, na primjer, dogodila promjena formulacije, pa je onda to bio neki prvi porast. Sad, promatrajući broj prijava za pojedine skupine lijekova, tu uvijek prednjači L skupina, to su citostatici, N skupina lijekova je uvijek pri vrhu, znači drži stabilno drugo mjesto, ovaj pik su cjepiva. Osim prijava sumnje na nuspojave, Halmed također prati i potrošnju lijekova, te svake godine objavljujemo izvješća o potrošnji. I prema tim izvješćima N skupina lijekova je uvijek među top 5, top 3. Isto tako s nama je kolegica iz potrošnje lijekova koja ima i svoj poster, možete ga pogledati na početku dvorane, koja je zapravo pratila potrošnju antidepresiva u Hrvatskoj. Antidepresivi kontinuirano rastu, mislim oko 4,5% godišnje, ako se ne varam, ali isto je zanimljivo jer i broj hospitalizacija isto tako raste. Pa evo, za malo detaljnije informacije uputila bih vas na poster. Znači, kumulativno, u našoj bazi, nacionalnoj, ukupno imamo skoro 66.000 prijava sumnji na nuspojave. Šestina otpada na prijave za N lijekove, 2400
na psihoanaleptike, a polovina od toga na SSRI-ove. Mi koristimo, to su ATK šifre za lijekove i prema tome, znači, skupine analiziramo. Ove prijave sve mi pošaljemo u Europsku bazu nuspojava Udra Vigilance, koja je na kraju 2022. godine imala preko 25 milijuna prijava. I što sad? To treba analizirati. I tu ide sljedeći korak. Tražimo sigurnosne signale. Znači, iz tih baza, sad ćemo malo kasnije pokazati na koji način to radimo. Znači, sigurnosni signal je informacija o novoj ili poznatoj reakciji, te je on potencijalno uzrokovan primjenom lijeka, no mora se pokrenuti ocjena svih dostupnih podataka. Ta reakcija također može biti simptom neke druge bolesti od koje pacijent boluje ili može biti uzrokovana nekim drugim lijekom u istodobnoj primjeni. Tako da ta ocjena sigurnosnih signala, to je rutinska aktivnost i kroz nju pratimo taj odnos koristi i rizika primjene lijeka koje smo isto toliko spomenuli kroz ovaj simpozij. Pokušavamo odgovoriti na pitanja da li postoje neki novi rizici, da li postoji neka promjena u postojećim rizicima i koji je utjecaj svega toga na benefit risk, odnosno korist i rizik primjene lijeka. No, prisutnost sigurnosnog signala ne znači odmah da je lijek uzročno-posljedično povezan s tom reakcijom. Stoga je ocjena svih podataka nužna kako bi se to utvrdilo. Znači, naši signali, osim ovih baza nuspojava, također proizlaze iz rezultata eksperimentalnih i observacijskih ispitivanja i objavljenoj znanstvenoj literaturi. Evo, ukratko, ovo je šema postupka. Znači, budući da su to stvarno velike baze s velikom količinom podataka, mi za screening koristimo kvantitativne statističke metode analize. Odnosno, gledamo da li postoji disproporcionalnost u prijavljivanju, taj ROR. Reporting odds ratio, to znači gdje se promatra da li se specifična kombinacija lijeka i reakcije pojavljuje češće u databazi u odnosu na sve druge reakcije. I naš neki prag, taj ROR mora biti strogo veći od 1. Znači, što je ROR veći, to je veća vjerojatnost da je lijek povezan s reakcijom. No, nakon toga mi, znači, izdvojimo te kombinacije i onda ide kvalitativna analiza gdje analiziramo sve dostupne podatke, znači sva neklinička, klinička ispitivanja, podatke iz literature. Također gledamo što se događa sa lijekovima iz iste skupine, da li je za njih to nešto zabilježeno. I ovo bi isto naglasila što Halmed redovito radi. Tražimo mišljenja vanjskih stručnjaka, to ste vi, to ste specijalisti u svojem području, gdje vi vama zapravo damo taj case, gdje onda vi zapravo date svoje mišljenje o povezanosti lijeka i reakcije. Isto tako, ako se radi o nekom kompleksnom problemu, kompleksnoj nuspojavi gdje treba uključiti više specijalista, rade se ad hoc stručne grupe. Tri su ishoda. Ako skužimo da smo skroz fulali, onda odbacimo signal. Ako ima tu nečega, ali ne možemo baš donijeti konačan zaključak, onda dalje pratimo aktivno. I ako se utvrdi uzročno-posljedična povezanost, signal je potvrđen. I da bismo mi to komunicirali s vama, s liječnicima, sa stručnom javnosti, s pacijentima, mijenjamo dokumente o lijeku. Znači, te nove informacije ulaze u sažetak opisa svojstava, uputu o lijeku. Isto tako, mi u farmakovigilanciji volimo slati pisma, iako su danas ona elektronska, to su pisma zdravstvenim radnicima. To sadrži sve važne nove sigurnosne informacije. Isto tako, imamo web koji redovito ažuriramo, koji svaki dan ima nove informacije. Evo ga, to je, znači, postupak. Sad vam ukratko prikazala primjere nekoliko signala za SSRI lijekove koji su utvrđeni u ovom periodu nakon stavljanja u promet. Izdvojila sam najviše ove novije signala od 2018. nadalje. No, vidjela sam, čitajući vaše postere, da zapravo vi ovaj postupak isto radite u kliničkoj praksi svakodnevno. Evo, na ulazu u dvoranu sam baš pročitala zanimljiv slučaj gdje je 75-godišnjak dobio je venlafaksin za depresiju
i nakon jedno desetak dana završio je u urinarnoj retenciji. Administriran mu je kateter, lijek je povučen iz primjene te je došlo do oporavka. Predloženi mehanizam bi bio venlafaksin zapravo diže dijastolički tlak što onemogućuje filtraciju tekućine kroz bubrege te je pacijent završio u retenciji. Išla sam pogledati šta nam kažu dokumenti. Znači, nus pojava, disurija, retencija urina, inkontinencija. Zabilježena je kao nus pojava, mislim da je česta učestalost. Znači, događa se dosta, više od 1 na 100 osoba koje uzimaju lijek. Te je također utvrđena u ovom periodu nakon stavljanja lijeka u promet. Znači, nije zabilježena u kliničkim ispitivanjima. Evo, to bi bio ovako prvi primjer koji sam upravo sad naučila. Ovako, signal, postpartalna hemoragija. Izvor signala je zapravo bilo ovo observacijsko ispitivanje koje je proveo Palmstem i suradnici. Oni su proveli kohortnu studiju na ovoj Medicaid databazi i promatrali su uporabu antidepresiva prije poroda i rizik od poslijeporođajnog krvarenja. Znači, temeljem ovog trigera, znači analizirane su sve, znači pronađeno još mnogih drugih observacijskih studija. Baš u bazama nuspojava tu nije bilo nešto kvalitetnih podataka, jer to zapravo nije, ajmo reći, nešto tipično poslije porođaja, hemoragija, baš ono jako, u biti jako veliki underreporting postoji za tu reakciju. No isto tako dobro je opisan i mogući mehanizam nastanka, zato što uslijed vaskularne ozljede trombociti otpuštaju serotonin, što dovodi do vazokonstrikcije i promjena oblika trombocita, što omogućuje njihovu agregaciju. I inhibicijom ponovne pohrane serotonina smanjuje se ta razina serotonina u trombocitima koji to ne mogu sami sintetizirati, te ta smanjena funkcija trombocita povećava rizik od krvarenja tijekom primjene ovih lijekova. I iz ovih podataka utvrđeno je da ovi lijekovi mogu povećati rizik od postpartalne hemoragije i to nešto malo manje nego dvostruko ako se primjenjuju unutar mjesec dana prije poroda. Ishod potvrđenog signala uvrstili smo u sažetak opisa svojstava lijeka, upozorenje i nuspojavu. Sljedeći primjer zapravo nije potpuno novi rizik, nego je to zapravo dopuna postojećeg, novi aspekt poznatog rizika. Znači, poznato je da ovi lijekovi uzrokuju poremećaj seksualne funkcije, no to se smatralo reverzibilnim. Znači, nakon prekida primjene da će se seksualna funkcija vratiti s vremenom. No, grupa stručnjaka, znači to su bili profesori i liječnici, uputili su dopis EMI i poslali su dobro dokumentirane primjere slučajeva gdje su oni zapravo vidjeli da se ta seksualna disfunkcija nije vratila nakon prestanka primjene, te je to je u biti trigeriralo cijelu ocjenu. Naravno, pretražili su se svi slučajevi iz Judra Vigilansa, bilo ih je preko 300, i literatura. Mehanizam tu nije baš razjašnjen. Predloženo je nekoliko mehanizama, tu su navedeni, no jedan od ovih specifičnih poremećaja u TRP kationskim ionskim kanalima. To su znači kationski kanali koji se nalaze na glatkom mišiću i vaskulaturi i posebice su prisutni u donjem urinarnom traktu. E sad, od tih 300 slučajeva, trebalo ih naravno stratificirati prema nekim obilježjima, jer sama depresija, podležeća bolest, također može dovesti do seksualne disfunkcije. E i sad što su napravili? Znači, uključili su samo one slučajeve u kojima je bilo jasno da seksualne disfunkcije nije bilo prije i seksualna disfunkcija je moralo biti dokumentirano da je započela nakon početka liječenja i analiziranjem tih slučajeva zapravo se identificirao jedan simptom koji zapravo nije po literaturi bio prisutan kod svih ovih drugih seksualnih disfunkcija, a to je genitalna anestezija. A ona se zapravo objašnjava upravo ovom mehanizmom TRP ionskih
kanala. Znači, tu je bilo podataka, utvrđena je povezanost, te smo stavili u dokumente o lijeku da je u nekim slučajevima simptomi seksualne disfunkcije su se i trajno nastavili nakon prestanka liječenja. Evo, čisto u nekim situacijama možda pomogne u kliničkoj praksi. Sljedeći signal, mislim 2019. makulopatija. To je bio standardni rutinski postupak detekcije signala. Englezi tad još su bili u Europskoj uniji, pa su oni zapravo trigerirali taj signal iz svoje databaze, gdje su izdvojili 5 jakih slučajeva gdje su ocijenili povezanost s lijekom mogućom ili vrlo vjerojatnom. Pretražio se Udra Vigilance, izdvojilo se još 5 jakih slučajeva sa utvrđenom povezanošću. Iz literature su izdvojeni slučajevi retinopatije, a poremećaj vida od ranije su poznati rizik za SSRI lijekove, pogotovo povećan intraokularni tlak. I sad mehanizmi točni, to je bilo zapravo dosta najteži dio, jer točna uloga serotonina u oku je još djelomično nepoznata. Nema nekog decidiranog 100% mehanizma. Sertralin po svojoj farmakokinetici je specifičan i on se može distribuirati do anteriorne i posteriorne očne komore i ima veći afinitet za serotoninske receptore u oku u odnosu na druge SSRI-ove. Kod pacijenata koji uzimaju tu terapiju dugotrajno mogu se javiti ovi tranzijentni vazospazmi u arterijama koje opskrbljuju očni živac, te se to može kroz duže vremena manifestirati kao optička ishemijska neuropatija, što uključuje i makulopatiju. Neki sličan mehanizam je i kod dijabetičke retinopatije, gdje isto zapravo dolazi do tih vaskularnih oštećenja arterije koja opskrbljuje taj dio oka. Ishod toga je bio nuspojava makulopatija, je uvrštena u dokumente o lijeku. Onda sljedeće, da se sad nastavim na priču o cipenzimima, znači interakcija citaloprama i escitaloprama s flukonazolom. Izvor signala bila su dva dobro dokumentirana slučaja iz literature, nakon čega su pretražene baze nuspojava, također su Englezi taj signal pokrenuli. I tu je zapravo mehanizam reakcije preko CIP-a. Znači, flukonazol je jaki inhibitor CIP2C19 i umjereno jaki inhibitor CIP3A4, a citalopram 38% se metabolizira preko 2C19, 31% preko 3A4 i 31% preko CIP2D6. Escitalopram ima slična ova prva dva, ali CIP2D6 nije toliko ključan za njegov metabolizam. Znači, inhibicijom enzima koncentracija citaloprama i escitaloprama u krvi raste, što dovodi do serotoninske toksičnosti, a pogotovo, kako su to lijekovi koji su kardiotoksični, utječu na QT prolongaciju, može doći do srčanih aritmija. Te je interakcija s flukonazolom, te znači antimikote koji se uzima i peros, uvršten u dokumente o lijeku. Evo, sad ima tu i signala koje smo odbacili i te ocjene, zapravo izvješća o odbačenim signalima imaju duplo više stranica u odnosu na ova potvrđena, jer zapravo nekako puno teže je možda elaborirati i objasniti zašto nešto odbacuješ, čisto i za ubuduće. To se naravno može ponovno, se mogu pojaviti neki novi podaci, pa se taj signal može reaktivirati, znači to ne znači da on do kraja odbačen. Znači, jednostavno u ovom trenutku nemamo dovoljno informacija da bi se ta povezanost potvrdila. Prvi primjer je plućna hipertenzija. Znači, pojavio se jedan dosta jak i dobro dokumentirani slučaj gdje je pacijentica 3 mjeseca, znači to je latencija koja je, ajmo reći, očekivana, razvila je plućnu hipertenziju i ukidanjem, znači, lijekova iz primjene došlo je do oporavka. To je taj D-challenge, znači kada makneš lijek je li došlo do oporavka.
analiziran je cijeli Udra Vigilance i nisu zapravo se identificirali niti jedan slučaj koji bi bio dovoljno jak, znači niti jedan u kojem možemo zaključiti da je povezanost moguća. Također, pretragom literature i nekliničkih podataka nailazili smo na brojne konfliktne informacije gdje se čak priča i o protektivnom učinku SSRI-eva na razvoj plućne hipertenzije. Neki predloženi mehanizmi koji su se diskutirali, znači serotonin također regulira vaskulaturu u plućima i vaskularno remodeliranje, tako da nije samo da djeluje na vazomociju, nego također i na glatko mišićje. I prema tom mehanizmu, ta reakcija bi bila očekivana za cijelu skupinu lijekova, no zabilježeni su slučajevi samo za fluoksetin, sertralin i paroksetin, što se objašnjava njihovim visokim afinitetom za serotoninske receptore. Potom su provedene dodatne analize, stratificirani su ti slučajevi prema prisutnosti nekih drugih bolesti koje mogu dovesti do plućne hipertenzije, primjerice valvularna bolest lijevog srca. Također se gledalo da li se radi o novonastaloj plućnoj hipertenziji ili o pogoršanju. Dosta se istraživala koja je baš uloga serotonina u nastanku plućne hipertenzije, te se pokušalo odrediti na koji način razlike u tom koeficijentu disocijacije za pojedine lijekove iz te skupine utječu na rizik. I zaključilo se da trenutno nemamo dovoljno dokaza da bi se utvrdilo da su SSRI-evi povezani sa nastankom plućne hipertenzije, bilo de novo ili pogoršanja. Ovo je jedan drugi signal koji je bio baš dosta interesantan, jer zapravo ti poremećaji spektra autizma, teško je zapravo definirati da li postoji neki prozor kad se nalazi plod in utero, kada nastaju poremećaji koji bi mogli eventualno dovesti do tih neurodegenerativnih promjena poslije. Ishod ovog signala bilo je sistematski pregled i metaanaliza iz 2015. I to zapravo ispitivanje ima brojna ograničenja. Naime, ta studija nije bila prilagođena s obzirom na stupanj depresije majke. Također se nisu promatrali drugi psihički komorbiditeti, tako da to ostaje kao rezidualni confounder. Također, period osjetljivosti fetusa, odnosno vrijeme gestacije na kojem bi plod bio osjetljiv na te lijekove, nije uopće definiran, nepoznat je, a podaci nisu usklađeni između uključenim studijama. Također, neke druge studije su isto dale konfliktne rezultate, gdje zapravo rizik ili ga nije bilo, ili je bio manji u skupini koji su uzimali SSRI-eve. I trenutno, mislim, najveći problem je što trenutno nije uopće poznat mehanizam utjecaja ovih lijekova in utero na razvoj poremećaja i spektra autizma u djeteta. Zna se da serotonergički sustav ima utjecaj za neurorazvoj fetusa, no mislim ne postoje, mislim teško da mogu postojati predklinički modeli. Također, serotoninski sustavi uključeni su u ranim fazama neurorazvoja, no samo sazrijevanje CNS-a odvija se tijekom kasnijih faza gestacije. Tako da, s obzirom na nekonzistentnost svih tih podataka i nemogućnost određivanja perioda osjetljivosti, nije bilo moguće interpretirati podatke i odlučiti o konačnoj povezanosti, tako da je taj signal, znači, odbačen i on se dalje prati rutinskom farmakovigilancijom. Sad slijedi mali EPP. Znači, naša internetska aplikacija Open, nakon što se ulogirate, možete putem te aplikacije prijavljivati sumnje na nuspojave. Isto tako, tamo vam se nalazi pregled svih prijava koje ste podnijeli, tako da u svakom trenu možete vidjeti što ste, recimo, prije nekoliko godina uočili kod pacijenta. Znači, ona je sad u redizajnu i osim ovog modaliteta prijave sumnje na nuspojave, također bit će edukativni modul i plan je da tu imamo kratke edukacije koje će biti bodovane od komore, ali evo, ovo je sad najava. Evo ga, zaključno,
Rutinski postupak detekcije signala omogućuje rano prepoznavanje novih sigurnosnih informacija, te također vaše informacije, prijavljivanje nuspojava ima ključan podatak u tom procesu, jer dobro dokumentirani slučajevi u Judra Vigilanceu i u našoj bazi su definitivno nama od velike pomoći. Također, prijavljivanje nuspojava omogućuje bolje poznavanje samoga sigurnosnog profila lijeka i brzu identifikaciju mogućih rizika. I također bitno je da mi međusobno surađujemo u oba smjera, bilo da vi nama šaljete vaše kejsove ili mi vas pitamo za mišljenja stručnjaka o nekoj povezanosti. Evo ga, hvala.